Zakon oko kojeg se u zadnje vrijeme podigla prašina napokon je izglasan. Nakon dva desetljeća Hrvatska je dobila novi zakon o pomorskom dobru i morskim lukama, po mnogima dobra ideja. Jedna od njih je sigurno kontrola zakonodavnog okvira koja je doista bolja i poboljšana ovim zakonom. Predviđa se uvođenje komunalnih redara, dakle lučkih redara koji bi trebali djelovati na području luka, kao i dodatnih ovlasti komunalnom gospodarstvu gradova i općina kao neposrednim opažateljima svih onih aktivnosti koje se događaju na pomorskom dobru i potrebe za njihovu kontrolu. Najviše pozornosti javnosti privuklo je pitanje potencijalne komercijalizacije plaža. Ništa se od toga nije dogodilo, nije nikad niti bilo u planu, jer kako smo uvijek istaknuli, isticali, pomorsko dobro je rex sector commercium i kao tako ne može biti predmet vlasništva i nikad takva razmatranja nisu ni bila moguća. Dobre strane zakona istaknuli su iz oporbe, no imali su svoje primjedbe. Naravno, brojne su odredbe još uvijek koje su se mogle unaprijediti i koje su mogle naravno više brinuti o javnom interesu nego o privatnom, ali u ovom dijelu što se tiče pristupa općem dobru, nađena je nekakva mjera koja iskorištava gospodarski, a istovremeno i dopušta javni pristup. Zakon predviđa da jednom mjesečno oni izvještavaju o stanu na pomorskom dobru. Mi smo u zakon predlagali amandman da se stavi da pri tom obilasku moraju napraviti zapisnik i javno ga objaviti. Nažalost, to nije usvojeno. Zanimalo nas je kako će se ovaj zakon odraziti na luke. Bilo je nekakvih manjih sitnica usklađivanja upravo sa zakonodavstvom Europske unije i nešto u načelu se puno nije promijenilo pod nas. Malo više izazvalo, vidimo u medijskom prostoru priča oko pomorskog dobra i koncesijskih odobrenja i koncesija. Naravno, sve ono što smo vidjeli da nije valjalo proteklih 7 godina smo i ono što ne funkcionira u praksi smo kroz ovaj zakon uskladili i primijenili. Naravno, još uvijek nas čeka rješenje problema nedostatka vezova. To je jedan komunalni problem u kojem svaki grad i općina moraju voditi posebno svoju politiku. Koliko znam, grad Dubrovnik ima ideje kako to riješiti, da je u zajedništvu sa županijskom lučkom upravom radi na projektima osposabljanja komunalnih vezova na području Solituda i na području Mokošice, tako se nadam da će isto u jednom budućem razdoblju financirano europskim sredstvima biti moguće realizirati projekte novih komunalnih vezova. Zakon se tek treba početi primjenjivati, a o svim njegovim prednostima i nedostacima sigurno ćemo već ovo ljeto još slušati.